Utjeha kose, Antun Gustav Matoš. Gledao sam te sinoć u snu, tužnu, mrtvu, u dvorani kobnoj, u idili cvijeća, na visokom odru, u agoniji svijeća, gotov da ti predam život kao žrtvu. Nisam plakao, nisam, zapanjen sam stao, u dvorani kobnoj, punoj smrti krasne, sumnjajući da su tamne oči jasne, odakle mi nekad bolji život sjao. Sve baš, sve je mrtvo, oči, dah i ruke, sve što očajanjem htjedoh da oživim, u slijepoj stravi i u strasti muke, u dvorani kobnoj, mislima u sivim. Samo kosa tvoja još je bila živa, pa mi reče, miruj, u smrti se sniva.